Podcast. Top. Podcast. Topcast. Proljeće je i to je ono doba godine kad se nekako masovno budi ideja među nama. Trebalo bi biti u malo boljoj formi jer uskoro idemo u kratke rukave. Ova neka proljetno-ljetna trikotaža i odmah je sad frka, ima se viška, skupilo se tijekom zime. Pa u današnjoj epizodi bih volio razgovarati na tu temu kako učinkovito skidati kilograme, što napraviti da nam se to ne dogodi sljedeće godine ponovo, da nemamo taj fantastični jojo efekt i tako dalje. Moja današnja gošća je Ivana Barišić, nutricionistica. Hvala na pozivu i veselim se ovom današnjem razgovoru. I ja. I da naučimo nešto novo. Gdje najviše griješimo kad je u pitanju skidanje kilograma? Obično se traže neke instant metode da bude što prije gotovo i da čovjek bude tip top za ono, badić, za plažu. Pa dobro, to svakako definitivno većinu Hrvata muči, ali jedna stvarna činjenica je da priprema, ako pričamo o zdravom tijelu za ljeto, se ne može raditi na proljeće. Na proljeće možete raditi fine tuning, malo pojačati dozu treninga i tako dalje. Prije svega kvalitetno mršavljenje ovisi o vašim trenutnim prehrambenim navikama. Quick fix ne postoji. Quick fix, znači brza rješenja, prije svega narušuju vaše zdravlje i polučuju rezultatom jojo efekta. Sad ste ovdje spomenuli pojačati treninge. E sad je to alarm kod nekih. Kako sad treninge? Ko je spomenuo treninge? Ja samo želim skinuti kile. Mnogima je ideja kao idem na dijetu i to će biti to. Ja bih definirala pravilno i kvalitetno mršavljenje, važne su vam tri stvari, odnosno tri glavna temelja, ostalo su nadogradnje. Prvi i osnovni je prehrana, nekakvih 70-80% učinkovitog skidanja kilograma s ciljem da budete zdravi i da nemate joj efekti u prehrani. Drugi važan faktor je tjelesna aktivnost, gdje bi ja definirala dvije stvari. Tjelesna aktivnost u obliku kretanja i tjelesna aktivnost u obliku određene vrste treninga. I treća stvar o kojoj se baš i ne priča puno, ali je od iznimne važnosti, je kvalitetan san. Kad kažem kvalitetan san, smatram prije svega da morate odmoriti svoj probavni sustav, a ne da se vi najedete sat vremena prije spavanja, vi ste mentalno s glavom i očima otišli u san, utonuli, ali vaš cijeli probavni sustav i dalje radi. Znači, on ne odmara. Jetra kao glavni detoksikacijski organ nema odmor. Ona radi, jeste joj ubacili određenu vrstu hrane i tijelo zapravo ne može odmarati. A ujutro se morate probuditi i opet novi ciklus. To vam je regeneracija organizma i zato je važno, od velike važnosti, znat kako, šta i u kojoj količini jeste. Ja bih da pokušamo sada razbiti ove neke mitove. Ako jesu mitovi, možda nisu, možda to je istinito. Postoji li striktno danas znanstveno dokazano da je obavezan doručak ili možemo nekako drugačije planirati svoje obroke? Moramo li jesti 3-5 puta dnevno ako želimo zdravo živjeti ili je danas popularni intermittent fasting, odnosno ta neka potraga za autofagijom, isto dobra metoda? Kako stojimo po tom pitanju? Znači, većina znanstvenih istraživanja, s obzirom da je nutricionizam vrlo mlada grana i brzinom u nje se razvija, ali i dalje velika većina istraživanja ide u prilog u tome da je doručak vrlo važan. Naravno, treba staviti naglasak da svaki čovjek nije jednak. Svaki čovjek nema isti životni stil, svaki čovjek nema isti opis posla, tako da se prehrana zapravo treba prilagoditi vašem trenutnom životnom stilu, ja ću prilagoditi svom i tako dalje. Znači, doručak po principu, ako razgovaramo o mršavljenju većeg broja kilograma, je nužan. Zašto? Jer je to potrebna energija da bi organizam se pokrenuo. Jer vi masti koje skupljate niste ih dobili prije 2 dana, prije 3 mjeseca, 6, nego pričamo o akumuliranom masnom tkivu. Nije isto kad žena, uzet ću primjer žene, je trudna i ona tijekom trudnoće dobije određeni broj kilograma viška, ali to je period od 9 mjeseci. Znači, ona se ne može usporediti njezin način debljanja kao sa nekom ženom ili nekim muškarcem koji te kile skuplja godinama. Znači, doručak po meni kao nutricionistica uvijek ću reći da je vrlo važan. Prije svega, pogonsko gorivo za pokretanje metabolizma, bolji fokus i koncentracija, ali isto tako važno je naglasiti kakav i koji doručak. I opet ću se vratiti na količinu. Što se tiče
popularnog fastinga. Za njega osobno smatram da ne može biti sustav hranjenja za ljudsko tijelo. Opet ću malo digresiju staviti na žene. Iz razloga jer mi imamo različiti hormonalni sustav od muškaraca. Muškarci imaju testosteron za koji znamo da je dobar kod gubljenja masnog tkiva. Žene s godinama ga i sve manje i manje imaju, a u tome se još priča i o progesteronu i estrogenu. Znači, intermedia fasting za njih bi značilo još dodatno iscrpljivanje. I treća stvar, da li intermedia fasting može biti kao kura od nekakvog, ajmo reći, čišćenja, u tim situacijama kao nutricionist bi predložila da može. Ali za osobe koje imaju izgrađene zdrave prehrambene navike. Definitivno ne za nekoga koji je naučio jesti brzu hranu, hranu sa dostave, hraniti se po restoranima i sada on kaže ok, od sutra sam na tome jer sam pročitao na internetu da je to dobro. U 90% slučajeva to će polučiti prije svega iscrpljivanjem organizma, gladovanjem, deficitom na određenim sigurno makronutrijentima kao što su proteini, ugljikohidrati i masti. I što će se dogoditi? Osoba će biti iscrpljena, broj kilograma neće toliko padati, u prvoj fazi će se izgubiti velika količina vode, nastradat će količina mišićnog tkiva, znači on će gubiti mišićnu masu, ali mast će ostati tu. I onda se dogodi razočaranje i vraća se na bivše postavke. I onda dva obroka malo veća, hop, izgubio sam 5, dobio sam 7. I začarani krug. Spomenuli ste veliki gubitak vode u prvoj fazi tog nekakvog gladovanja, mršavljenja ili kako god to već nazvali. I to je ono gdje zapravo često dolazi do zablude. Kaže netko, evo već sam izgubio 7 kila, a za samo 5 dana super mi ide. Ili druga stvar, ljudi su uvjereni da su se udebljali nekoliko kila preko, ne znam, božićnih blagdana. Je li moguće toliko brzo se udebljati, ali to, dakle, da to zaista bude novo masno tkivo? Pa ovako. Ili je to ipak isto voda koja je zbog puno ugljikohidrata? U prvoj fazi, ovisno naravno što jedemo, ovo što ste sad spomenuli, ugljikohidrati, oni sami po sebi kad ih konzumiramo navlače vodu. I samim time naravno da ćemo biti malo teži na vagi sutradan ujutro. Ali, jedan Božić, znači godina ima 365 dana. Vi ako imate nekakav zdravi sustav hranjenja, kad kažem zdravi, jer sam zaboravila još odgovoriti na ono pitanje što se tiče 5 obroka, 3 glavna obroka trebaju biti. Među obroci u životu služe prije svega da drže vašu glikemiju u tijelu flat. Znači što manje imate glukoznih pikova gore dole, manje ćete imati one carvingse koji vas se najčešće dogode kad dođete kući nakon posla cijelog stresnog dana, sjednete i sad imam vrijeme za sebe. I onda kreću signali iz mozga. Zašto? Jer niste jeli dovoljno tijekom dana. A s druge strane, kad razgovaramo o blagdanima i pretjerivanju hrani, to je tema za sebe. Znači, sigurno ako ste u jednom doručku blagdanskom ili ručku unijeli 1000 do 1500 kalorija, a to se vrlo lako zna nakupiti, jer ako dodate dressing za salatu, pa malo ću dodati ovog umaka, pa malo ću dodati još kruha, vi jako brzo dođete na 1000 kalorija. Jednostavno, ono, ljudski organizam, zdravi organizam, naši organi teško probavljaju tu količinu unesenih kalorija u jednom obroku. Stigli smo sad i do tih famoznih kalorija koji su još uvijek mnogima jedna velika nepoznanica, a tu su brojke vrlo, vrlo zastrašujuće i alarmantne. Kad gledamo općenito svjetsku populaciju, naročito u razvijenim zemljama, ljudi se nisu nikad manje kretali, dakle aktivnost drastično pada sa kvalitetom života koja nam je omogućena, eto, zbog tehnologija, zbog lagodnijeg života, a nikada čovjek nije konzumirao u prosjeku energetski bogatiju hranu. Pa čini mi se da recimo u Americi dnevni prosječni unos negdje između 4 i 5 tisuća kalorija, a zapravo bi trebao biti negdje oko 2000 u prosjeku, ako se ne varam. U prosjeku. Ako gledamo čak neku... sad možda i manje ako uzmemo da je kretanje smanje. Manje kretanje i ovisno o godinama tako i tako je. Dalje i kilaži. Pa sad, evo, kalorije. Možemo li biti uspješni u nekakvom zdravom skidanju kilograma? Dakle, da ne idemo u onaj nekakav postupak gdje će nam se vrlo vjerojatno kilogrami vratiti, a da nužno ne moramo brojati kalorije. Evo ovako, znači to je sad pitanje gdje prosječan čovjek teško će naći sam odgovor i zato služe stručnjaci, nutricionisti koji
u tom segmentu bi trebali pomoći. Generalno vi da bi mršavili, neovisno sad o kakvom zdravstvenom stanju pričamo, u prosjeku trebate jesti 500 kalorija manje od vaših tjelesnih potreba. Uz uvjete koji se zovu idealni, da pričamo o zdravom pacijentu, da pričamo o osobama koje nema nikakve probleme, da je nekakva prosječna godina između 30 do 40, morate ući u deficit. Znači vi ne možete mršaviti bez deficita. To je znači nutricionizam, ja kažem, je na kraju dana matematika. A da li se trebate opterećivati koliko ste vi kalorija unijeli u nešto, danas imamo tih famoznih aplikacija i tako dalje, to su sve dobri alati, ali nakon što vi znate zdravstveno stanje svog organizma. Jer na nekog će pojedine aplikacije super djelovati, ali na nekoga koji ima poremećenu glikemiju, inzulinsku rezistenciju, za koju možda ni ne zna da je ima, on će stalno imati osjećaj da je gladan. Mislim, danas pričamo, evo sad ste spomenuli Ameriku, znači dijabetes, bolest, svaki drugi na cesti je ima. I to se sad prelilo s Amerike, preljeva se u Europu. To je bolest zapravo pred dijabetesa u kojoj je poremećen inzulin upravo s time. Puno procesuirane hrane, premalo se kuha, se polugotova rješenja, unosi se previše kalorija, a mi se ne krećemo. Čovjek, ljudsko tijelo nije stvoreno da bi bilo statično. Današnji razvoj svijeta i tehnologije nas je doveo do toga, ali mi tu trebamo sebe osvijestiti da to moramo mijenjati. Evo, mi živimo u velikom gradu i ja se slažem, stres je, ne možeš nigdje otići bez auta, svugdje kasniš i tako dalje. Ali prostor za kretanje nam je užasno mali. Evo, ja sam osoba, ja sam i nutricionist, ali isto koja je osviještena tjelesnoj aktivnosti, cijeli život treniram, znači u prosjeku pokušavam 3 do 4 treninga tjedno ubaciti. Ali što je to jedan sat, odnosno ako pričamo o tjednu, 4 sata tjedno spram na moj cijeli dan gdje ja u prosjeku sjedim 8, minimalno 8 do 12 sati. Znači ja sam primorena osvijestiti svoje prehrambene navike i hraniti se na način da se bavim sljedećim poslom. Čak preporuke kineziološke struke kažu da bi smo zaista za nekakav dugoročno zdrav način života trebali biti aktivni dnevno, barem 4 sata. To ne znači provesti u treningu, ni slučajno, ali aktivno znači kretati se. Raditi nešto. Tako dakle, je li to pospremanje stana, je li šetnja, je li odlazak ili dolazak na posao pješice. To je nažalost mnogima znanstvena fantastika. Znam. I tu imamo veliki problem. Kakve savjete možemo dati evo ljudima koji su možda čak i svjesni svega ovog i imaju dobru volju pokrenuti se, pa što bi bio najbolji prvi korak? Pa ako vide da ne mogu sami, znači prije svega stvarno potražite stručnu pomoć. Danas je puno teže nego prije, upravo zbog svih silnih izazova koje imamo, od svih polugotovih rješenja koje nam se nude. Znači, evo sad mala digresija, upravo sam jučer nešto komunicirala za jedan portal, AI tehnologija. Pitanje novinara, da li AI tehnologija mi može pomoći u mršanju? Znači, AI ne može odraditi pregled umjesto liječnika, umjesto nutricionista. Znači, to vam je ključno, ali svakako pokušajte se osvijestiti. Stvarno, 5 obroka doručak ne preskačite, rafiniranu hranu svedite na minimum, procesuiranu isto na minimum. Ja nekad svojim pacijentima vrlo često volim reći, znate kad ćete biti najzdraviji, kad ćete što manje jesti one hrane što vam je u nekim vrećicama i paketićima. Već ste tu na dobrom putu. Ono što se sigurno ne smije zaboraviti, a to je isto jedna velika mana koju ljudi nemaju osviještenu, a to je hidracija. Kontrolirajte se koliko pijete vode, jer nijedan proces u našem tijelu se ne može pravilno odvijati, pa tako i proces mršavljenja ukoliko niste dobro hidrirani. Puno puta osobe koje su pretile, stvarno kad ja uđem u nutricionističke anamneze, piju manje ispod litra vode i očekuju čudo. Spominje se, često se kroz medije provlači tih nekih famoznih 8 čaša vode, nikad se ne kaže koliko jedna čaša ima 2 ili 3 deci. Neki kažu čak, ne znam, 2 do 4 litre, što je opet jako veliki raspon, pa gdje bi mi trebali potražiti nekakvu? Pa znači, ako gledamo prema svjetskim zdravstvenim preporukama, žene su vam u prosjeku, znači 1,5 do 2, muškarci 2 litre pa nadalje. Ali, ja uvijek kažem, postoji ono famozno ali, ovisi svaki pojedinac je za sebe. Nije isto sad da li sam ja danas u zatvorenom prostoru 10 sati, da li sam se kretala, da li sam imala trening. Znači sve aktivnosti polučuju i određene promjene količine unosa tekućina.
to se odnosi, dakle kad govorimo o tekućini, prvenstveno mislimo na vodu, eventualno na nezaslaženi čaj, eventualno. Ne, naravno da ne. Tu mislimo prije svega na hidraciju vodom, ali nakon nje ide i hidracija čajevima, koji ako gledamo da moraju biti zaslaženi, da budu sa što prirodnim varijantama, najbolja opcija da ne budu, jer zapravo šećer našem tijelu nije potreban ukoliko unosimo dovoljne količine voća i povrća. Našem tijelu dodatni šećer nije potreban. Ok, on može biti ono kvačica, da je to nekakva ugoda, ali fizički nije potrebno ako jedemo dovoljno voća i povrća. Tko pije puno kave, onda treba računati na još više vode, pretpostavljam, jer ona ima diuretičko djelovanje. Tako je, i zato uvijek kad pogledate u kafićima, nekako uvijek dobijete i čašu vode i kavu. Ali zapravo da potakne dodatnu hidraciju tijela, jer sve iznad dvije šalice kave ulazite u deficit sa hidracijom. Da. Puno smo toga, evo, zanimljivog saznali, ja se nadam i nešto zapamtili. Pretpostavljam da imate jako puno posla, jer u ovoj zemlji u kojoj živimo, nažalost, rekorderi smo baš tamo gdje ne bi trebali biti, a to su te kardiovaskularne bolesti, pretilost, neaktivno stanovništvo. U svijetu se hipokinezija, dakle manjak fizičke aktivnosti, odnosno kretanje, prepoznaje kao jedan od najvećih zdravstvenih problema u 21. stoljeću. Istina, u Hrvatskoj, mislim i svugdje je, ali u Hrvatskoj zapravo debljina je bolest koja ima svoju šifru. Da li se u Hrvatskoj pristupa na tom principu liječenja tog problema? Mislim da još nije, ali da smo u povojima da napredujemo iz godine u godinu. Da li su Hrvati osvješteni po pitanju viška kilograma pretilosti i što to posljedično donosi za zdravlje? Mislim da smo još tu na niskoj razini edukacije. Slažem se, znači se veći broj karcinoma. Ono što je alarmantno u Hrvatskoj je zapravo da je porast karcinoma debelog crijeva, i to kod žena. Karcinom debelog crijeva ne može biti baš toliko genetski uvjetovan, on je uvjetovan stilom i načinom života, odnosno prehranom i upravo ovo što ste rekli, nekretanjem. Znači to su dvije stvari na kojima trebamo poraditi, jer danas ako se razbolite od karcinoma debelog crijeva, oporavak je jako težak, a to je nešto što vi možete direktno uticati da vam se ne dogodi. Sve smo najbitnije, čini mi se, rekli, i što se tiče ovih nekih prehrambenih pravila, odnosno zdravih navika. Treba još dodati podatak, a znamo da je to danas tako, postoji više od 100.000 znanstvenih radova koji direktno dovode u vezu 40-ak i više kroničnih nezaraznih tako bolesti je, od kojih ljudi danas prije vremena umiru ili imaju vrlo, vrlo nepoželjnu, recimo to tako, onu zadnju fazu života. Dakle, sve možemo riješiti sa aktivnim životom, većinu toga možemo prevenirati i sa pravilnom prehranom. Ja bih zadržala ova tri postulata, znači dovedite u red prehranu, tjelesnu aktivnost i san, i već se sigurno sebi osigurali preko 60% zdravlja i kvalitetnu starost. Upravo tako. Ja bih završio, ja volim ovakve teme uvijek citirati jednog od najvećeg promotora tjelovježbe, a to je Arnold Schwarzenegger, koji je svojevremeno rekao, bez obzira u kojoj ste fazi života i u kakvom stanju je vaše tijelo, nikad nije kasno početi vježbati i uvijek je prerano prestati. Apsolutno se slažem s time, pogotovo na trenutni naš sadašnji život kako živimo. Hvala vam lijepa. Hvala vama na pozivu. Top podcast. Top podcast.